Dragi kršteni narode Boži, pozdravljam vas onim znakom sa Velebita, sa Mont Everesta, sa vrha Alpi, znakom križa koji tamo stoji. Znak je to spasenje. I taj znak svi imate na čelu. Zašto ga imate? Jer ste pripadnici hrvatskog naroda, jer ste imali vjernike, roditelje, koji su rekli, moj Ante se mora krstiti, nosi baba odmah, drugi dan. Da ne bi slučajno dijete umrlo. Bilo i tada ti epidemija, razni bolesti, ali su naši roditelji nisu razmišljali o bolesti, nego o krštenju. Kakva je to razlika, onda i sad. Zato hvala Bogu. Ako ste se jutros probudili i sjetili, pa ja sam kršteno biće i kazali, idem danas na misu, zbog krštenja. Temelj je to, bez toga ne moš ništa. Jednom prigodom neko traži ispovijed u bolnici, pa pita Ilija i ja, je li ta osoba krštena? Kaže, nije, ne može primiti pomazanje. Ne ide. Vidite, to je temelj našeg života kršćanskog. Pa posjetimo se danas na naše kumove. Većina naših kumova je mrtva sad. Sjetimo se i umolite. Naš čovjek, kršćanin, katolik, pogotovo ovdje Šokci u Slavoniji, kad idu kraj kumove kuće, skinu šešir u znak poštovanja prema onome koji je držao na rukama dok je svećenik polijevao svetom vodom lice tog moja. Bože, hvala ti za naše kumove. Hvala ti za naše roditelje koji su nas ucijepili, urezali, uklesali u Isusa Krista raspetog. Ma ljudi, to je najvažnije. Ma krštenje je svetinja na svetinja. Isus, silas i Jordan. I kaže Ivanu, krsti me. Ma kaže Ivan, ti ne, nek se vrši volja Božja. Silazi u vodu i uzima iz te vode, iz tog Jordana, sve naše grijehe na sebe i onda će ih otkupiti na Kalvariji, na ovim postajama križnog puta. Hvala ti Isuse za to. Evo, dragi prijatelji, neka nam ova sveta mise bude podsjetnik na taj veliki događaj našeg života. Vidjet ćemo kasnije kako se u svijetu događale mnoge stvari, kao zamijenilo se, promijenilo se sve kad je neki čovjek krenuo putem krštenja. Vjerujem da od vas nekad ne zna niko kad je kršten. Odite u maticu kršteni, pa se izvadite krstni list, pa napišite kršten sam, rođen sam 15. a kršten 20. Da znaš, to je dobro. Ne treba za osobnu iskaznicu, ali treba meni kao osobi. Tad ću, kad se probudim, sjetiti, danas sam ja, na današnji dan kršten, posvetila me sveta voda, kako kaže Thompson, sveta voda i krštenje. Onda kad smo kršteni, postali smo Božja djeca. Ja znam reći roditeljima, nemojte se ljutiti kad donesu dijete na krštenje. Od danas ovo dijete nije samo vaše, nego i Božije. E, to je veliko. Božije dijete. Međutim, kad se dijete počne odlučivati za nešto, onda roditelji ne daju, drže ga za sebe. Kršteno, odraslo. Sjećam se, jedna djevojka htjela ići u časne sestre. Ma ne da mama ni čut. One će se ubiti. One će se otrovati. Kaže ona, šta da radi da se mater otruje. Nije imala snage. Ima takvi cura koje su to slušale, ali su otišle. Jer su one krštene. One hoće živjeti svoje krštenje, ne mamino. Dakle, vidite, mi odnesemo djecu na krštenje, ali kasnije nek se oni uz nas.
Nek završe pravo, nek završe sportske neke znanosti, nek završe ekonomiju, nek budu skijaši, plevači, plesači. Ali, da bi bili duhovno zvanje, e, to je malo teže. Vidite? Znači, mi nismo kršteni kako treba. Naše krštenje mora rast. Meni jedan momak rekao, znate, kaže, moj čača je duhovni patulja. Nije izišao za one krste, ništa nije napredo. Pa jel kaže, nije to duhovni patulja koji iz tih usta svojim materinskim, milim hrvatskim jezikom psuje umjesto da slavi Boga. A kršte, moja baba rekla, kad nešto neko dijete napravi, ješ ti kršte? Pa kako kršten čovjek to može raditi? Ma to je, je li može kršćanin takve gadosti raditi? Pa to je nemoguće. Znači, naše se krštenje osuši. Nema aktivnosti tog krštenja. Znate, naložiš vatru, odmah se ugasi. Znači, nema grijanja. Mi smo mnoga krštenja kao vatru žigicu upalili i odmah se ugasilo. I mi idemo, kaže, ja sam kršten, vidiš, ja radim što hoću, svećenik me prima, vjenčava, sve. Zamislite se vi kako se je ta vatra krštenja ugasila kod naših mladića i djevoja. Strašno. Nema više čistoće. Pa jer mi možemo takav na tom temelju graditi brakove? Neće biti, raspašće se. Nema, ne ide. Negde sam ovih dana susreo neke. 6 godina živimo bez vjenčanja. Lijepo nam kaže, nama lijepo. Fizički lijepo, ali duhovno prazno, nestalo. Evo to je, dakle, plod krštenja ja bih htio vidjeti, plod. Kršten jesmo, Jordan, Isus kršten, Ivan krstio Isusa. Isus je kasnije išao djelovati nakon, dakle, ti 3 godine. Nakon krštenja to mu je bio prvi radni dan. Koji su naši radnici? Ajde probajte uzeti kalendar pa napišite sebi koliko je vaši radni dana kršćanski, ne zidarski, ne bravarski, ne pravnički, nego koliko je radni dana kršćanski. Pa ćete vidjeti da je malo dana. I onda nemojmo se čuditi da ovo izgleda kako izgleda. Je li moguće da kršten čovjek ide cestom i tretura pjan? Pa nije, je. Zašto? Jer on je patuljak duhovni. On je ostao u pelenama još, duhovnim pelenama. On je narastao. Čovjek je vježbo i uteg diže i pravi velike korake, ali je duhovno nestao. Draga braće, sestre, dragi krštenici, pokušajmo se malo, mi smo stvarno stariji ljudi i žene. Mi nismo više mali. Naši unuci, naši ljudi ovdje gledaju šta mi radimo. Pa mi rekao se neki, pa ne mogu vjerovati da se takve stvari čak u crkvi radi. Nismo kršteni. Nemamo taj kršćanski glas. Di je ta rijeka Jadro, kažu, rijeka Jadro je dole kod Splita, kažu, svi Splićani piju, ako je neko iz Splita zna kako izgleda ta voda. I onda na toj rijeci se nalazi na otočiću otoku tog zavjetna crkva Gospe od otoka. Spomen na kraljicu Jelenu. To je povijest hrvatskog naroda. Mi smo povijesno kršćanski narod. Mi smo ostolje. Ne, mi ne bi ništa bili da nismo. Ništa. Bili bi divlji. Jer mi smo postali pitomi. Kad doje ti voda sveta na čelo, onda ti postaneš pitom. Postaneš plemenit. Postaneš dijete Božije. Tebe ti kidaš veze s đavlom. Nema đavlu mjesta u meni. Dakle, đavao je u svijetu, ono, ko magla. A Isus kad je u nama, nema đavu prije, nema šanse. Ovi dana me zvala jedna žena, kaže da je svačim ona opsjednuta, ne zna šta će. Bože moj, zamislite vi što smo mi dozvolili. Istjelali smo Boga, to krsnog Boga, to polijevanje, tu milost Božju i napolje i kažali, ajde ti đavu k nama. Ne daj Bože da bude ono. Dakle, rijeka Jadro
je, kažu, hrvatski Jordan, a Bože hvala. I mi imamo svoj Jordan. Tamo je bila velika misa. 79. godine. Jer kraljica Helena je obilježila početke kršćanstva u Hrvata. Naša je povijest krasna. I tada smo mi, 500.000 Hrvata je došlo dole. Pa komunisti su rekli, ne dirajte to, ni za Boga, ne to. Nemojte dirati, pa to je pola miliona. To su kršćani, oni su spremni umrijeti za. A Bože, hvala ti. Spremni su umrijeti za Isusa Krista. Pitao sam jednom krizmenike, drugi raz srednje škole, to je već, su momci, cure, vidite kod nas ovi koji se krizmaju, to je ogromno. Pitam ja njih, jeste li vi spremni za Isusa umrijeti? Oni su se grohotom nasmijali. Pa takvo pitanje, kakvi umrijeti? Pa mi hoćemo se provoditi, živjeti, šta umirati, mi ne razumijemo to što pitaš. I bome, mnogi su umrli, ali grijehu. Mnogi su zarobljeni grijehu. Mnogi su upali u takve kanđe da se ne, mnogi su udali ovako, onako, rastavljeno, sastavljeno. Idite po svem svijetu, krstite sve narode u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Tko uzvjeruje, pazite, tko uzvjeruje, pokrsti, spasit će se, a tko ne uzvjeruje, osudit će se. Tako piše u Svetom pismu, da kako mnogi narodi se neće krstiti, ali zbog svog dobra koje čine, zbog svojih dobrih djela, zbog poštenja, zbog vjerodostojnosti obitelji, oni će biti spašeni sigurno. Preteće nas. Jer Isus kaže, vi ste kršteni, vi ste trebali biti prednjačiti u normalnom kršćanskom životu, u moralu, u jeziku, u obitelji. Pa je li to kršteno biće? Ima jedno dijete, a može 10. Imam svoj plan, ne Boži. Braćo i sestre, mi smo previše zasjeli na svoj plan. To ja imam, to trebam. A kad dignem ruku, da Isus, a šta je sa mnom? Jel ima neki plan koji sam ja tebi dao kod krštenja? Vidiš, trebaš biti ovo, trebao sam, planirao sam to s tobom, a ti nisi. Šta ćemo odgovoriti? Mi smo blizu toga, blizu moramo odgovor dati. Pripremajte taj odgovor. I ja ga pripremam. Neće mi biti lako odgovoriti. Kad me bude pitao, pa vidiš kakvi si ti svećenik. Nisi bio dosljedan uvijek, nekad jesi ne. Šta ću mu odgovoriti, Isuse? Zaplakat ću, reći oprosti. Sram me može biti, reći. Vidi tvojeg lica krvoga, ja ovamo harčim, bančim, što... Ne, bit će me stid. Tada će biti najveći stid u čovjeka ikada. Kad pogleda Boga živoga, a u ime njegovo smo kršteni i u ime njegovo trebamo biti spašeni. Danas je to razmišljanje slabo. Slabo se mi razmišljamo o tome. Mi smo kršteni, ali često puta to krštenje izlapi i nestane. Ja ću navesti, da bi vam to plastičnije dočarao, što znači kad krštenje valja, kad je ono učinkovito, dva primjera. Svjedočanstvo vjere žena u Sibiru. Pazite. Zamislite kako je ovdje sad zima, 3, minus 3, 4, a tamo je 40 minus. I tamo su ljudi robijali. I pazite u to robijanje, slušajte ovo. Što danas nije slučaj, piše Miškin, autor romana, Idiot, jeste protičan taj roman? Samo pitam. Tu je bila apsolutna težnja za stvaranjem apsolutno divnog čovjeka. Za Dostojevskog je biti divan, nedvojbeno biti kristolik. Kristolik, ko da Isus oda, tako ti odaš. Dostojevski je to potvrdio u svom životu i u svom pisanju. I sad ti na putu prema kaznionici, dakle povatali su komunisti ove dobre ljude, domoljube, rodoljube, bogoljube, susreli su i pobožne žene, njihove žene, pazite.
Premda nevine, pristale su na sibirsku sudbinu sa muževima, slušaj čovječe, idu zajedno s muževima u zatvor da im bude lakše. A Bože moj, a danas odmah se udaju. Ko će to čekati? Neću ja čekati, briga me, oni osuđeni. Pa se vi, idu, pa to je fenomen. U ime krštenja idu. O tome piše, pazite, 25 godina robije, ne 2 dana. Vidjeli smo te velike mučenice koje dragovoljno pratile su muževu u Sibir. Napustile su sve u ime vrhovne moralne vrline. Pazite, moralne vrline. Najviše što može postojati. Najveći znak ljubavi i svetosti braka. Jo, idem s tobom u zatvor. A moj Bože, danas iskipim neko, mala kaže, odoja. Smrti. Vidite razlike. To je krštenje. To je snaga krštenja. Te žene darovale su jednu knjigu tom jednom zatvoreniku koja se jedina smjela u zatvoru držati, a to je Novi Zavjet. Tu najdražu knjigu svog života, Evanđelje, koje ga pratilo s njim, brižljivo je čuvao do konca, 25 godina. Na dan svoje smrti rekao je supruzi koja s njim leži. Slušajte, ona leži s njim u zatvoru, nije ništa osuđena. Da osjeća da će umrijeti, zamoli je da na sunce otvori sveto pismo i pročita šta piše. Pisalo je ovo. O krštenju Isusovu gdje on kaže Ivanu, pusti sada, doliko je da se ispuni sva pravednost. Bože moj. To je to. To je snaga krštenja. To su žene. To su muškarci. Zašto? Radi Isusa. Jer kad smo mi kršteni smo u muku, smrt i uskrsnuće Hristova. Ne samo da smo u Betlehemu. Ne, sve ovo pripada nama. Kaže onaj mesar kad kupuješ i kosti pripade u nju. Ne samo ti meso, a cijena i sve. Dakle, vidiš ovdje pripada sve kod krštenja. Da li smo mi slični tome? Žene, jel bi vi išli za svojim muže? Jeste bi išli za svojim ženama? Nešto drugo. Zato, braće i sestre, onda, nakon Isusova krštenja, nisu neku u dvoranu išli ručati. Danas čekaju da se krsti dijete, godinu dana nema dvorane. Mene su krstili odmah drugi dan, znam, to je bilo 22. kolovoza, neke godine, davno, ne znam nijakoje godine, već star sam. Onda, tada nije bilo neki elektronski pomagal. Radio, televizija, daljinski, Face, ni knjige, ni časopisa, ni novina, sve to pismo njem kaže, prošao je zemljom čineći dobro, isto. Nakon krštenja, jesam li ja ili ja prolazim zemljom čineći dobro? Kad ja naiđem cestom ili kažu ljudi, ovo je dobro tvor. Bože, kako je dobro. Bože, kako je pošten. Kako je pobožan. Kako voli svoju ženu, svoga muža. Djecu svoju odgaja. Nema u njega psovke u kući. 5 kuna ako opsuješ. U kasicu. Kaže, kuću napravio. Od psovke napravio kuću. Žena kaže, samo psuj, sad će krov doći brzo. Evo, dragi prijatelji, to je ono što nas treba sada zainteresirati. A onda na kraju završću, neću duljiti, ali malo zima, pa da ne ozebete, kaže, ovo je bubalo produlje, ja smrznem. Nikad kraja. Dakle, sveti Stjepan kralj Mađarski. Ja sam imao tu čast da budem, da iz takve župe odem u Sjemenište. U Brodu, gdje je sad Gospod brze pomoći, tamo je bila prvotno crkva svetog Stjepana kralja Mađarskog. Ja sjećam te slike, a nisam znao onda šta je to. Malan sam bio. On je, dakle, rođen u Panoniji 909. Primio krštenje
Okrunjen 1000. godine za ugarskog kralja, umro je u Šeke Štehervaru ili stolnom Biogradu 1038. Pa piše sinu, pazite vi šta on piše sinu svome, kršćanin, kršteni, cijeli narod kasnije mađarski, zahvaljujući njemu, bili bi divljaci. Pazite da imamo sad u Kini jednog Stjepana i kaže sve, sva Kina, za 20 godina sve kršćan, ima vode tamo. Ili Japan, ili Koreja, Indija, pazite vi, nema. Nema tog jednog čovjeka, nema tog jednog kršćanina, onog koji osjetio, joj, Bog je sve, ma kad upoznaš Boga, sve prodaš. Kaže on, poslušaj, sine moj, nauk svog oca. U prvom redu zapovijedam, savjetujem i preporučujem, predragi sine, ako želiš osvjetlati kraljevsku krunu, da katoličku i apostolsku vjeru čuvaš takim marom i brigom da bude za uzor svim pobožnicima koje će dade Bog. A Isuse moj. Pa jeste vi čuli? Katoličku vjeru čuva, dakle, čuvaš to krštenje. Ljudi će doći. Vidi kakvi je kralj, takvi ću ja biti. Ovo je meni najljepše nešto. Nek te po zasluzi svi crkveni ljudi nazivaju pravim mužem kršćanske vjeroispovijesti. On se tako nek te zovu. Ne po Mercedesu, ne po plaći. Ne, po vjerskoj ispovijesti, po vjeri tvoje katoličko. Bez Boga znaj zasigurno nisi kršćanin, niti si sin crkve, jer u kraljevskom dvoru nakon vjere na drugom su mjestu nalazi crkva. Nakon dvora crkva. Ona je razgranata po svem svijetu, iako lađa novim potomstvom, na pojedinim je mjestima jako stara. U našoj kraljevni, predragi sine, još mlada i nova, jer su oni tek počeli biti vjernici. Zato treba čuvati to. Budnije i bistriji čuvari da tvoja nemarnost, lijenost i nebriga ne bi razorila i uništila dobro koje nam je nezasluženo udjelila božanska blagost. Pa to je uzorak. A sveti Stjepane, moli za nas. A sveti Stjepane, moli za nas. Daj još jednog Stjepana u ovim senjama koje sam pobrojao. Da nisu kršćanske. I sasvim na kraju, kad sam ja bio ono dijete, pričala mi je baba, kaže, neko je njoj pričao, nosili su dijete na krštenje, ono, na rukama, daleko crkva, zaboraviš ime. Pa baba je dala Stipe, a mama je dala Ante. Sad kad su oni došli na plejan, pitaju, kuma, kako će se zvati? Pa kaže, ne znam, vi izaberite. Kaže, ne, svaće se on Jure. Vi se niste dogovorili. Ali ovo je bilo ispalo dobro. Kad je mali stasao za vojsku, onda nije Jure bilo na popisu. Samo Ante i Stipe i kaže, ne ide u vojsku. Bravo. Nije išao on u komunističku vojsku, ostaje kod kuće. Svakako. Hvala Bogu za naše krštenje, hvala Bogu za naše kumove i hvala Bogu za našu 14-stoljetnu kršćansku katoličku vjeru. Amen. Hvala si Marija.